Svečana Vukovara i obilježavanje obljetnice velike herojske obrane grada Vukovara, žrtve Vukovara, Vukovara grada slobode, naravno da se treba održati, ali naravno pod epidemiološkim mjerama i naravno da očekujem da će oni koji izrađuju program obilježavanja te značajne, najznačajnijih u modernoj Hrvatskoj obljetnica, da će grad heroj Vukovar biti pod znači, mjerama i da će to organizatori uspjeti napraviti u interesu i očuvanja zdravlja, a naravno i sjećanja na pijetitet obrane grada Vukovara i svih onih koji su bili žrtve Vukovara. Ako se poštivaju epidemiološke mjere, ako se program razradi, naravno da se kolona, da se ona može održati. Ona se može održati jer i brojne druge stvari se događale u Republici Hrvatskoj koje nisu bile pod epidemiološkim mjerama. Ja vjerujem da svi oni koji dođu u grad Vukovar taj dan, pa i u Škabrnju, da ne zaboravimo po isti dan, da se može držati znači, epidemioloških mjera koje su propirane, koje su propisane u svrhu zaštite naših svih nas, naravno, i cijelog zdravstvenog sustava Republike.